Jane Moy iz Kalifornije. Žena je koja je izašla u javnost sa svojom nevjerojatnom pričom. Ona tvrdi da je vidjela nebo. 2006. godine za vrijeme operacije iskočila je, kako kaže, iz tijela. To je prikazan i ulaz u raj, a vidjela je i neke ljude. Ovo su vrata neba, malo ću ih otvoriti jer još nisi spremna sve vidjeti. Rekao je, kako kaže, suprugov otac. Ona ga na zemlji nikada nije upoznala jer je on umro prije nego što je ona došla u njihovu obitelj. Ali znala je da je to on, jer ga je vidjela po slikama. A kaže da je na vratima vidjela srebro i zlato, a boje su bile kao da je grle i žele je pozdraviti i da je vole. Te je čula nevjerojatnu glazbu koja je izlazila s tih vrata. Pogledala unutra te vidjela hrpu ljudi kako hodaju okolo. Ali nije bilo guže. Bilo je puno ljudi koji su bili okupljeni kao u gradu. Pitala se što je to. A tad je shvatila da su to obitelji koji su mogle biti zajedno zauvijek, jer su živjele pobožnim životom na zemlji. Upitala je, mogu biti sa svojom mamom, tatom, bakom i djedom kad ovuda prođem? A sekar je rekao, obitelji ovdje mogu biti zauvijek zajedno. Osjetila je ljubav i val emocija. Vidjela je valove radosti, mira i znanja. Tamo je bilo neopisivo toliko puno ljubavi. Svaka njena stanica skakala je od radosti, prisjeća se moje. Njezin suprug, kada se probudila, bio je spreman odbaciti njezino iskustvo i nije joj vjerovao. Ali detalji koje iznijela o njegovom ocu bile su stvari koje ona jednostavno nije mogla znati. Otkrila je da su boje življe od svih na zemlji, da su nijanse žive toliko da se čini kao da su žive i miče se. Vidjela je cvijeće poput ruža i svaka latica ondje slavi i hvali Gospodina. Vidjela Isusa, sjedio na stolicu, igrao se s djecom. Shvatila je da u raju postoje bebe koje su izgubljene u pobačaju. Oni ne umiru i oni idu u raj. Nadalje otkrila je da nas Bog toliko voli da će biti sve s nama kad uđemo u raj, te će nam posložiti da sve u raju bude onako što iskreno smo voljeli. Sve što ste iskreno voljeli, imati ćete tamo. Sputani smo na putovanju u raj i otkrivanju drugog svijeta, primjećuje Jane, jer zaboravljamo odvojiti vrijeme da slušamo što nam Gospodin govori. Zaboravljamo odvojiti vrijeme i pročitati Bibliju i otkriti istinu. Jer uvijek nešto gledamo na društvenim mrežama, provjeravamo objave naših prijatelja na Facebooku. I ta buka prigušuje ono što nam Duh Sveti pokušava reći. Ta buka sakriva nam istinu. Gospodin postoji kao i nebo, svjedoči.